Stoga hoće se ustati, potpisujete na početku konstitucije, ja ću mu dati što. Ma ne, isto smo dogovorili. Ne, ja vam žalim jedno s drugom, ali vi ste sjećite, da ne dođemo previše na početku, ja ću platiti posle riječ ministra da se obrati. Hvala Bojane. Sve vas lijepo pozdravljam. Dobrodošli u Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Evo, zadovoljstvo mi je da danas mogu pozdraviti ovdje s nama i rektoricu sveučilišta u Rijeci, profesoricu doktoricu Snježanu Pijić-Samardžija, dekana sveučilišta u Zagrebu, profesora doktora Vedrana Bilasa, doktora znanosti Davida Smita, ravnatelja instituta Ruđer Počković, te magistricu znanosti Andreju Šeperac, ravnateljicu regionalnog koordinatora Sisačko-moslavačke županije. Mi smo danas radi njih ovdje, pa evo predlažem da ih pozdravimo jednim pljeskom za sve ovo što smo. Kao što sam istaknuo, mi smo ovdje danas zbog ljudi koji znaju i žele podijeliti znanje. A upravo je to ideja koja stoji iza koncepta europskih digitalnih inovacijskih centara. Oni su odličan primjer kooperacije i privatnog, i javnog, i znanstvenog sektora, oblik suradnje čiji rad donosi korist cijelom društvu, cijeloj zajednici. Ovo je jedan u nizu aktivnosti koje radimo kao vlada kako bi potaknuli produktivnost i unaprijedili konkurentnost naših poduzeća. Prošli tjedan smo pokrenuli pozive iz modernizacijskog fonda koji pružaju našim poduzećima mogućnost da do 2030. godine povuku milijardu eura, a prvi poziv smo raspisali prošli ponedjeljak i on je u vrijednosti 60 milijuna eura, a sve kako bi se naša poduzeća našla u situaciji da još više poboljšaju svoju konkurentnost i da budu održivije. To su isto koraci prema profiliranju Hrvatske kao investicijske destinacije, a proizvodne investicije koje se događaju u našoj zemlji, poput one koja će se dogoditi u Osijeku, gdje će američka korporacija Jabil otvoriti preko 1500 novih radnih mjesta, najbolji su pokazatelj da idemo u dobrom smjeru.